Dobar dan i dobrodošli u još jednu emisiju Sporta nikad dosta. I ovoga petka družimo se naravno sa sportskim temama, ali ponovno o nogometu ćemo pričati i o ženskom osječkom prvoligašu koji je osvojio i sad i prije kraja prvenstva, dakle teoretski osigurao novu titulu 25. ukupnu prvakinja Hrvatske je. Imali smo već dva puta temu o ženskom nogometnom klubu Osijek ove sezone sa igračicama, ali ovoga puta pravi povod je zbog velikog tog jubileja i ne samo osvojenih trofeja, ali i godine koliko je na čelu ovoga kluba naš i dalje mladi predsjednik ženskog nogometnog kluba Osijek, Bojan Bodražić. Bojane, dobar dan, dobrodošao. Prije svega, evo, čestitke za sam početak emisije i za ovo još jednoj 25. tituli. Pa hvala lijepo, prije svega na čestitkama i pozdrav gledateljima. A šta da kažem, veliki jubilej za nas, zaista veliko priznanje i čast. Puno je truda sigurno iza toga, puno je godina prošlo. Od 2005. sam u klubu, dakle punih 19 godina. Dakle, rekao bih od ovih 25 titula da sam ugradio 15. Tako da, evo, velike zaista brojke i nadam se da ćemo ove sezone to nakon dugo, dugo godina, mislim jedno 6-7, dovesti duplu krunu i osvojiti kup. Da, ostaje taj kup i to bi bilo doista sjajno, ali evo, još ćemo pričati nešto kasnije, možda i o ovim novim uvjetima gdje smo sad i ovdje snimamo emisiju u Gradskom vrtu, ali kad sjedimo ovdje na klupi, ovo je, jesi li ikada ovako sjedio na trenerskoj klupi, bio si uvijek čelni čovjek i u upravi kluba, je li te ikad zanimao posao trenera ili ne? Pa, kao djetetu mi je bilo, čak bi rekao, i bilo zanimljivo dok sam igrao mali nogomet na još legendarnom turniru Ljetko na Sokolskom domu. Pa sad se ne mogu konkretno sjetiti da li je bila neka povreda u pitanju ili nešto, ali bili smo još klinci, juniorska ekipa i tada sam vodio našu ekipu, ali ne znam, put me jednostavno nije naveo na to. Danas kad malo gledam, razmislim, ni sam ne znam da li bi to htio. Mislim da je to izuzetno težak i stresan posao. Nije ni predsjednik kluba naravno biti lagano i sve osigurati što je potrebno, pogotovo za ovakve rezultate kakve mi ostvarujemo. Ali kažem, trenerski posao je zasigurno vrlo stresan i a to da sam sjedio na klupi, vjerojatno možda aludiraš da li sam se miješao nekad i u te stvari sastavili nešto slično, ne, nisam nikad. Nisam nikad, dakle, treneri od mene imaju puno povjerenja uvijek, a dobiju priliku, a sad kako ju koje iskoristi. Mislio sam možda i onim samim početcima, o tome ćemo nešto kasnije, kada je klub bio ono prije 20 godina, kad je tvoj otac bio predsjednik, kad si počinio i znamo da je bilo situacija kada nije bilo ni novaca puno, pa kad si možda nekad u sezoni ostao bez trenera, jel tako, nešto, pa da je morao neko uskočiti, možda i ta situacija. A ne, nije bilo, samo ispravka, Gordan Matković je bio predsjednik, moj u upravi je bio, do predsjednik je bio jedno vrijeme, on i Stipe Kordić i to je u stvari trio koji je u to vrijeme i ja bih rekao postavio temelje današnjeg kluba kakav je. Dobro, evo, vratit ćemo se u tu povijest, ali evo, ova sezona, još par rečenica o tome, ovo prošlo kolo i pretprošlo se već zapravo potvrdili titulu. Vi ste tek prošlo kolo u derbiju u Splitu sa Hajdukom izgubili prvi bod. Jel si stvarno, Bojan, i ti sam očekivao na početku sezone da će to biti ovako uvjerljiva sezona? Ovo je sigurno možda jedna od najuvjerljivijih po učinku, po broju osvojenih bodova. Pa iskreno nisam očekivao jer konkurencija je sve veća, liga je sve jača, jako puno se ulaže u ženski nogomet. Ne moram govoriti koliko recimo Dinamo, Hajduk, pa tu je i Gorica ispred muškog kluba, ulažu Istra u drugoj ligi. Rijeka je tu, ima zaista sjajnih klubova, liga je sve jača, ženski nogomet je sve popularniji. Igra se i dakle, državna pionirska i kadetska liga. Imamo velik broj početnica, zaista sjajna škola nogometa. I sve je teže ostvariti takav rezultat. Naravno da nisam iskreno očekivao da ćemo ovako ispada prošetati kroz prvenstvo, ali to zaista nije bilo tako. Djevojke su mukotrpno radile da bi došle do ovoga cilja. Svima nam je bio cilj dovesti 25. jubilarnu titulu u grad na Dravi i ponosni smo, evo, prva sezona na stadionu Gradski vrt, da smo to i ostvarili. Turbulentna je sezona bila, bilo je promjena trenera, bilo je promjena dosta i u igračkom kadru, tako da sad nemamo nešto široki roster i moramo se
jako dobro pregrupirati za iduću sezonu ako mislimo nastaviti sa ovakvim rezultatima. To ćemo i na kraju najaviti, ali Europa je jako bitna ta Liga prvakinja. Kad si spominjao ove promjene trenera, je već trojica ove sezone, je li to bilo isto ne samo zbog rezultata, možda nekih situacija u ekipi ili nekih i privatnih stvari, ali cure, ono što je najvažnije, nije ih baš puno uzdrmala te promjene, one su već imale uigranu ekipu, uigran sustav, već su bile dovoljno jake da mogu praktički bez trenera igrati, jel? Pa ne bih rekao da mogu bez trenera igrati, pa kod svakog trenera je bila druga situacija, ne bi sad ulazio konkretno u detalje za svakoga, ali evo, izgurali smo sezonu što je najbitnije. Novi treneri koje smo doveli su promijenili formaciju, ne igramo više u sustavu kako smo igrali sve ove godine, mislim da igramo otvoreniji, više napadački nogomet. I iskreno, za sada sam zadovoljan, ali ne mogu reći, znate kako je sa mnom, ne znam ko će tu koliko izdržati, ne znam ni koliko ću ja izdržati, a ne neki trener, iskreno. Tako da najbitnije je da ženski nogometni klub Osijek ima zdrave temelje, a ima ih. Izuzetno je bitno, dakle, da se posložimo za iduću sezonu, prije svega što se tiče igračkog kadra, jer uskoro će morati doći kroz sezonu i dvije do smjene generacija, realno na kojoj mi već sada počinjemo raditi, jer to je preduvjet da bi ovaj klub u budućnosti opstao i ostvarivao rezultate kakve ostvaruje. Da, i to je bilo jedno od pitanja sad kad si kazao, ta smjena generacija, dugo su ove neke cure koje su nositeljice ekipe, evo od Maje Jošak, Izabele Lojne, pa Nevrlke, pa tu je već i Lorena Bališ koja već dosta sezona zabija i najbolji strijelac, znači dolaze te mlade cure, imamo reprezentativku poput Živković i to je sad, je li pomak u toj školi se dogodio malo veći da sada poput evo Barbare Živković još par cura iz te kadetske možda konkurencije već uskoči u prvu ekipu? Pa neke djevojke su se već priključile, ali zaista je puno rada pred njima i to su nove generacije koje jednostavno moraju shvatiti da je jako težak put doći do prvog tima ženskog nogometnog kluba Osijek. Pionirke će ove godine biti državne prvakinje po svemu sudeći. Ja se nadam da im neće prvo mjesto, da ga nećemo ispustiti, jel? Ima još dobrih utakmica do kraja derbija u tom natjecanju, ali kažem, tu ima zaista iznimno, iznimno kvalitetnih igračica. Ja se nadam da ćemo 4-5 ih moći izvući iz tog rostera kako bi danas sutra igrale na glavnom terenu Gradskog vrta. Težak je put pred njima, ali mi ćemo im zaista sve omogućiti i ono na što sam iznimno ponosan da iz te generacije koju si sad upravo nabrajao neke igračice, primjerice Maja Joščak, Lorena Balić, pa sad već i Barbara Živković idu već za trenerice i rade sa omladinskim pogonom, tu je i bivša igračica Tamara Laslavić, tako da se zaista trudimo da one djevojke koje prije svega i karakterno su dobre osobe, nađemo neki način da danas sutra ostanu u ovom klubu. Da se vratim samo na ono posljednje pitanje, u stvari što si pričao o trenerima, da ne znaš ni sam koliko će se koji zadržati, što misliš da je bio najveći problem, jesu li to financije neke najviše ili profesionalni nogomet, da teže put prema nekom muškom profesionalnom nogometu i zašto treneri nisu duže ostajali i hoće li ta podloga u budućnosti biti ta da stvarno trener koji dođe ima tu sve uvjete da tu pravi svoj, radi svoju karijeru? Jel? Pa sigurno da to nisu financijski uvjeti kakvi zadovoljavaju trenerske apetite. Prije svega moraš imati, dakle, licenciranog trenera s iskustvom, a to iziskuje i dosta financijskih sredstava. E sad, koliko ćemo se mi tu snaći u nekom budućem razdoblju, koliki ćemo imati suport od nebitnog sad grada, županije, nogometnog kluba Osijek, različitih sponzora, to ćemo vidjeti. Dakle, mi ćemo se maksimalno potruditi i kao klub se i trudimo jer samostalno, dakle, pišemo projekte i prema ministarstvu. Evo, nedavno su i Konzum je imao onu nagradnu igru, jer tu smo osvojili prvu nagradu, ušli smo među tri kluba u Europi, tri projekta u Europi smo ušli i bili u Belgiji, u Liježu. Dakle, to su sve neka priznanja za ono što mi radimo, pokušavamo sami osigurati određena sredstva, a sve ovo dodatno što uspijemo osigurati nam je isto tako dodatni vjetar u leđa. Kažem, ovaj klub je zaista, ima sad već tradiciju jako veliku, rezultatski smo
pa mogu slobodno reći, jedan od najuspješnijih kolektiva u Hrvatskoj, u gradu, to sigurno jesmo. Grad Osijek nas prepoznaje, da nije tako, sigurno ne bi dobili priliku igrati i na Gradskom vrtu nakon što je nogometni klub Osijek otišao na Opus arenu. Da, evo i sad kad si spomenuo Gradski vrt, jesu li to konačno doista ti pravi uvjeti za kojima ste jako dugo vapili, znači imate sad potrebne i svlačionice i tribine, ovdje je teren puno bolji nego gdje ste bili, ali imate taj stalni neki dom, čak i teretana, tu i još neke popratne sadržaje. Pa da, za razliku od proteklih godina kada smo išli sa terena na teren, sa igrališta na igralište, nismo imali, u stvari svaka utakmica je bila praktički gostujuća sve ove sezone. Sad možemo reći da imamo domaći teren, imamo naspram što je to bilo ranije zaista sjajne uvjete, teren sa umjetnom travom za treniranje, sa prirodnom travom, boksove za djevojčice, imamo zaista jako dobre uvjete, ali mi uvijek gledamo da to sve bude na još jednoj većoj i boljoj razini. Grad nam je tu zaista sjajan partner i mislim da ćemo zajedno napraviti velike stvari za ženski nogomet u Hrvatskoj općenito, a naravno u gradu Osijeku. Puno je tu detalja koje bi mi volili da se danas sutra dorade i ja vjerujem da ćemo sa gradom Osijekom to i ostvariti. Da, pričali smo i sa curama koje smo snimali u ovoj emisiji iz ove sezone i o toj temi, pa su spominjali Opus arenu gdje je hrvatska reprezentacija odigrala jednu utakmicu kako bi voljele tamo zaigrati, možda jednu važnu utakmicu, možda ili Lige prvaka ili slično, ali dobro, možda i zato Bojan ima vremena, ali tako posebice ako svi plasirate, ako daj Bože u neku grupnu fazu Lige prvaka da se igra na Opus areni, zašto ne? Pa prvo bih spomenuo ovu utakmicu, dakle Hrvatske i Norveške na Opus areni. Mislim da je to najgledanija utakmica ženskog nogometa u Hrvatskoj i utakmica na kojoj je bila zaista sjajna, najbolja do sada atmosfera. Što se tiče našeg igranja tamo, to bi po meni eventualno se dogodilo, naravno u dogovoru sa klubovima, kada bi mi prošli primjerice ovaj prvi kvalifikacijski ciklus što smo napravili prije 2 godine, pa da se odlučujuća utakmica eventualno play-offa Lige prvaka igra na Opusu, jer tada bi vjerojatno UEFA diktirala i ovaj druge uvjete i pitanje da li bi Gradski vrt u tom trenutku zadovoljio, posebice ukoliko se plasira među 16 u Europi, uđe u skupine, ali to je zaista daleka, daleka priča, jer u onom trenutku u play-offu kada smo mi ispali od Islanđanki, primjerice prošle sezone je tu ispao Juventus, Arsenal, Wolfsburg koji je višestruki europski prvak, tako da su to imena s kojima se mi teško možemo nositi, prije svega financijski, a što se tiče samog igračkog kadra, škole nogometa i sve ostalo, tek sad mi postavljamo, udaramo temelje i kroz neko duže razdoblje, tko zna, moguće da se i to ostvari. Vjerujemo da ali evo i ono povratak onoj priči zapravo rasta i popularnosti ženskog nogometa kako iz godine u godinu na europskoj razini, a onda samim tim i na hrvatskoj, sigurno i HNS podupire u suradnji s UEFA-om nogometne klubove, ali tu se isto, već smo o tom Bojane pričali, ide na to da muški klubovi imaju suradnju i da pomažu ženskim klubovima. I vjerujem da sad oni koji nemaju tu suradnju muških klubova, pa evo to je dokaz u toj ženskoj ligi, da ti klubovi ne mogu ni biti pri vrhu, jel tako? Pa ovako, što se toga tiče, mi kada bi gledali neke budžete klubova u prvoj ligi, kada bi se potom gledali, mi bi pripadali vjerojatno u onaj donji dom, vjerujte mi. Igrali bi ligu za ostanak, a ne ligu za prvaka. Ali kažem, mi jednostavno smo sve ove godine, ovo što si u jednom trenutku ranije rekao, napravili jednostavno tu prvu ekipu sa Jošća, Klojnom, Neverklom, Bulut, pa je tu sada Balić, dolazi Živković, neki kostur ekipe, djevojke koje su stvarno zavoljele ovaj klub i kada da su gledale financije ili nešto drugo ne bi sigurno ostale ovdje. Međutim, ostali smo na okupu. Naravno da je lakše onim klubovima koji imaju apsolutnu i punu podršku od strane muških klubova, ali nama je nogometni klub Osijek veliki brati, kad god je zapelo, zaista su nam pomogli, a mi se trudimo u svakom slučaju biti što samostalniji. Pa naravno, ali sigurno sad neka financijska moć i pomoć bi veća
bila potrebna, dobro, tu su tu i sponzori koji se mogu i trebaju pojaviti, posebice ako budete igrali tu Europu, ali nešto ćemo i kasnije u toj Ligi prvaka, evo samo da usporedimo, imali ste ta iskustva, koliko ti klubovi zarađuju koji igraju vani, ovi protiv jednog Anderlekta i drugih klubova kojima ste igrali, to je neusporedivo, oni su dalje na nekoj profesionalnoj razini, koliko je njihov budžet puno veći? Puno je veći, ovisi stvarno od lige do lige i od kluba do kluba, ne možemo se mi s time mjeriti, to je zaista iluzorno. Naš vjerojatno godišnji budžet je nečiji mjesečni u tim okvirima. Tako da teško se tu uspoređivati, ali kažem, mislim da smo jako dobro radili sve ove godine. Potvrda toga je i kada smo ušli u play-off Lige prvaka, pobjedivši i belgijski Anderlecht, koji je ono na profesionalnoj razini, što kažeš, mi smo trenirali, znaš i sam, od Mačkamama Elektre, Metalca, Olimpije i tako dalje. Gradski vrt smo igrali europske utakmice, ali to je ono jednom godišnje, jel, što je bilo. Ja se nadam da ova infrastruktura, stadion, da ćemo sa našim radom, rezultatima privući sponzore i da će im ženski nogometni klub Osijek biti što zanimljiviji, a posebice jer i TV prijenosi su krenuli ženske nogometne lige, pa će to vjerojatno svima biti interesantnije. Bojane, evo drugi dio priče, u stvari malo kad razmislimo ovdje kad hodamo terenom gradskog vrta na evropskih utakmica, sigurno se sjećaš i onih početnih i prvih. Osijek je tu nedavno, muški, ne nedavno, davne, 98. čak muški klub s Anderlektom igrao, vi ste igrali s Anderlektom isto prošle godine i pobijedili ih, jel tako? Pretprošla je to bila sezona, jel? Pretprošla sezona. Da. Sjećam se kako ne i utakmice Osijeka i Anderlekta 98. Imam ovdje u uredu na stadionu i tu ulaznicu. Kupio sam je u obližnjem lokalu i taj telop se dugo vrtio baš na vašoj televiziji. Kolega i ja smo sjedili na istočnoj tribini. Nekadašnji predsjednik je davao tu izjavu, a sjajna utakmica, bio sam na njoj, 3-1, jel, pobjeda Osijeka, mislim, u toj utakmici. Da, bila je u toj, ali nažalost uzvratu je izgubio. Da, uzvratu je bilo 2-0, a mi smo pobjedili Anderlechta 1-0, da, to je nama najveća, recimo, pobjeda što se tiče evropskih utakmica. Da, oni su u tom trenutku, taj Anderlecht kojeg ste dobili, bili na toj puno većoj razini, profesionalni klub. Da, ajmo reći da su bili zaista šokirani ispadanjem ovdje na gradskom vrtu. To nisu kupe sve kad je došao Osijek. Tako nešto. Možemo povući to uspored. Dobro, kad pričamo o toj Europi, osjećaš se tih prvi plasman uopće Ligu prvaka kad je Osijek izborio tih kvalifikacija, a već i ovdje u gradskom vrtu su bili domaćin koliko 4-5 puta čak te grupe, jel? Ne, mi smo bili puno više. Puno više domaćini grupa. Mislim da je prva utakmica možda bila i protiv Evertona i pružili smo dobar otpor, mislim da je čak bilo isto tako nešto 3-1 ili 3-0, ne mogu se sad stvarno sjetiti rezultata, davno je to bilo, ali bilo je puno evropskih utakmica, bilo je pobjeda, poraza. Bilo je slavlja, bilo je suza, kako to već ide u sportu. Da, ali neke igračice i dan danas, poput možda Maje Joščak ili evo i Lojna, da je već, neke i dan danas igraju. Pa igraju, da, one su dugo ovdje, sad se ja ne mogu konkretno sjetiti tko je baš od njih igrao i da li je igrao u tim utakmicama. Maja je relativno rano došla, kao i Lojna, Nevrkla, Bulut i sve ostale igračice. Dugo su ovdje i dan danas drže, ajmo reći, ovu ekipu našpano, ono što bi se reklo, i željne su i dalje zaista pobjeda, trofeja. Evo primjerice, ovo je 25. titula, Lojna koja je nedavno napunila 32 godine kaže da će igrati dok ne donese treću zvjezdicu klubu. E sad, to bi bilo minimalno 5 sezona, a vidjet ćemo, ja se nadam. Ili da ne izbori neki rezultat u Ligi prvaka, zašto ne? Neki veliki. Pa naravno da svi to želimo i očekujemo, ali kažem, zaista nam treba dobra financijska injekcija, a pitanje bi bilo da li bi se svejedno taj rezultat ostvario. Tako je, da, ali sad još možda to pitanje u Europi kad se spomenuo Everton, to koliko je unazad tih godina napredovao uopće evropski nogomet krupnim koracima, koliko ženski u Hrvatskoj, znači, i možda je li to bilo stagnacija što je ženski nogometni klub Osijek godinama bio, imao taj primat da mu niko nije počeo konkurirati do Splita, pa da možda na taj način nije mogao i hrvatski nogomet tako brže skočiti, jel? Pa ne bih rekao, jednostavno u ovim razvijenim zemljama je ženski nogomet bio mnogo, mnogo popularniji nego što je to bio u Hrvatskoj. Rekao bih da je takva situacija još i danas. Jel?
puno ranije su oni krenuli sa školama nogometa, puno ranije su te djevojčice počele trenirati nogomet. Kod nas je sad ta situacija da od djevojčice od 6 do 12 godina, da ih sad već imamo preko 50 i da tu stvarno ima ono ekstra talenata, što bi se reklo. Zaista je sjajno ih gledati kako treniraju, igraju utakmice. Rekao sam već, pionirke očekujemo da će biti državne prvakinje. Iako to nije najbitnije, nama je najbitnije zaista da se one bave sportom i da izrastu ovdje u kvalitetne osobe i da dođu do seniorske ekipe, što neće biti ni malo lako. Da, i kad se sjetimo je sad opet općenito u ženskom nogometu, one reklame žene u nogometu, vidimo da i sutkinja jako puno u muškom nogometu, u elitnom razredu, isto tako i ženski nogomet koji skače na sve veću razinu. Možemo doista, Bojane, možda reći da to više nije samo muški sport? Pa sigurno da nije, jer kad gledate baš ono podatke, prije, mislim, protekle sezone ili nešto, pa 3 ili 4 najgledanije europske utakmice su bile ženskog nogometa. Real Barcelona, onda finale ženske lige prvaka, mislim da je finale muške lige prvaka tek bila 4. utakmica po gledanosti. Prve 3 su bile ženskog nogometa. Dakle, to je u svijetu i posebice i zapadnoj Europi sasvim drugačija slika nego ovdje, ali pa i infrastruktura i sve, stadion i ono što se događa oko stadiona je još uvijek puno drugačije nego što je to kod nas. A da, i sad je možda to i glupo pitati koliko je to realno, kroz koju godinu da možda i u Hrvatskoj stadioni budu puni u ženskom nogometu. Znamo da u Hajnelu, evo osim par klubova, sada Hajduk, Rijeka, Osijek i to, nisu ispunjene tribine, ali ovako da cure dožive tu evo punu istočnu tribinu u zapadnu gradskog vrta, što misliš da se to može uskoro dogoditi? Pa teško. Nekoj važnoj utakmici da, možda. Teško iskreno, ali mislim da zadnja utakmica prošle sezone je pokazala koliko simpatizera ženskog nogometnog kluba Osijek u gradu ima. Zapadna tribina bila zaista sjajno popunjena. Došlo je navijača, bila je sjajna atmosfera. Palile su se baklje, pjevalo se, navijalo, tako da je bilo zaista jako lijepo. I ja se nadam, kažem, ovo je projekt koji radimo zajedno sa gradom Osijekom i ja vjerujem da ćemo mi još više popularizirati ženski nogomet u Osijeku, a da će Osijek biti centar što i je ženskog nogometa u Hrvatskoj. Vjerujemo da, evo sad kad si spomenuo možda ova zadnja 3 kola, igrate tu 3 utakmice domaće u Osijeku, tako je možda čak i najbolje ispalo i hoćete se na najbolji način oprostiti, odnosno proslaviti tu titulu, pripremate nešto ako možeš otkriti možda za zadnje kolo, neku svečanost i to poziv publici, sigurno će opet biti svečano, jel? Pa ja vjerujem da hoće. Imamo vremena, to nam je bila najveća želja, da imamo vremena se organizirati. Tako je bilo i prošle sezone, da smo kolo prije kraja osigurali naslov i uspjeli organizirati, napraviti pravu malu feštu. Sad imamo puno više vremena. E sad će sve ovisiti o financijama, koliko to možemo dostojanstveno proslaviti, ali ja vjerujem da će se i drugi tu uključiti, jer 25. titula mislim da jako puno govori. Naravno, kako ne, i sad kad pričamo, evo, opet malo povratak, ajde za tebe, ćemo te pitati od samih početaka, uvijek si pratio taj nogomet i uvijek si bio, naravno, i muški klub, išao si kao klinac na utakmice. Jesi sam, da se sad vratiš unazad, očekivao da ćeš toliko dugo provesti na mjestu čelnog čovjeka ženskog nogometnog kluba i kako to da si, što te to ostavilo u tom klubu tako dugo da nisi išao nekim drugim poslovnim vodama ili nešto slično u nogometu? Pa što se nogometa tiče, prvo rekao bi da sam ovdje toliko dugo jer nije apsolutno bilo nikakvog interesa. Ja nisam vidio ničiji drugi interes da netko ima volju, želju to voditi, a meni je to zaista nakon onoga što je ona trojka što sam joj na početku spomenio postavila temelje, bila obaveza da ostanem u klubu, da ostanem s ovim djevojkama jer one su zaista krvarile za ovaj klub. I da jednostavno nisam ostao ovdje, ne vjerujem ja da bi ovo bilo na razini kao što je danas, ali ja iskreno nisam zadovoljan jer teško ćemo mi pratiti ovako tempo ostalih. Znači moramo još više zapeti i toga su svi u klubu, pa i naše igračice, apsolutno svjesne i zaista svi radimo da na što bolji način promoviramo i naš klub i grad.
Da, ali Bojane, evo reci sad, znamo, ono na početku si pričao da je stvarno jako stresno biti predsjednik kao i trener i treba nabaviti novce, treba nabaviti sponzore, treba voditi brigu o svim uvjetima i to, ali sigurno se sjećaš nekih lijepih detalja kao predsjednika s nekih putovanja i ovakvih proslava, titula, možda igranja u Europi, upoznao si i ono kad si bio u Unionu u ždrijebu zapravo skupina sa jakim jednim Real Madridom, Anderletom, kad dođeš među te velike klubove i upoznaš, sigurno, je li to ono lijepo u tom tvom poslu ili nešto još to bi izdvojio? Pa vidi, ovako iskreno, prvo što me fasciniralo je još tih 2006. 7. 8. pozivi Uniona, izvlačenje Lige prvaka u sjedište UEFA, što kao igrač ili nogometni djelatnik ili nešto, to je teško zaista, nevjerojatno doživjeti. Sjajno iskustvo, prvi puta kada smo i bili, kada su se kuglice i vrtile, ždrijebale, tadašnji predsjednik Platinije bio na ždrijebanju i to mi je u stvari pokazalo tada jasno u kojem to smjeru ide. E sad, naravno da je bilo lijepih trenutaka, to su ono zaista sjajna recimo iskustva moja osobna. Mnoge pobjede, proslave naslova prvaka, ova 24. titula, prva proslava ovdje na Gradskom vrtu mi je prekrasno jedno iskustvo. A naravno bilo je i onih tužnih, sjećam se scena kada smo ovdje trebali isto jedne Islanđanke, Stjarnan mislim da je bio, stvarno smo ih nadigrali. Međutim, izgubili smo 1-0, imali smo nebrojeno pravih prilika i sjećam se dan danas, išao sam ovdje na teren, suza, igračica, i bilo je suza, bilo je slavlja, to je tako u sportu. Da, kad se sjetimo još tih prije 20 godina, evo i Surama smo to pričali, mačkama me, i rekli su da i mačkama ima ipak dušu, jer tebi mačak taj fali donekle, ali kad se sjetimo tih uvjeta, znalo bi da nemate struje, vode, pa ste znali odraditi treninge, jel? Meni mačak ne fali, niti mi je ikad falio, iskreno. Dobro, cure ipak imaju zbog svog iskustva tamo, upravo takih stvari, to sjećanje na mačak. Ma imaju, nego znaš šta je, uvijek težiš boljemu ako želiš napredovati. Ja uvijek gledam kako da budemo korak ispred drugih. Ono je bilo 10 koraka unazad. Znači, nimalo mi ne fali, ali brojne su titule tamo osvojene i naravno da tamo ima isto lijepih uspomena, ali ne možemo o tome razmišljati uopće više. Ma naravno, i sad taj korak koji ide sve više i više, vjerujem da sada se vratimo na onu priču da će danas sutra doći do toga da i vi imate pravi financijske uvjete i da klub bude i profesionalan. Evo, je li to tvoj cilj, to sam te htio sad pitati, možda ako si uopće zacrtao još dok si predsjednik, neću te pitati koliko još godina želiš biti, vjerujem da hoćeš još i dugo, pogotovo kad budu bolji i bolji uvjeti, da dođe do te razine da doista cure žive od nogometa, da su zaposlene kao profesionalke, primaju plaću i da kao muški nogometaši evo mogu napraviti karijeru od samo do ovoga sporta. Je li ti to cilj ili ti je cilj možda kao predsjednika napraviti neki veliki rezultat da evo dođeš do, ne znam, četvrtfinala Lige prvaka ili nešto treće? Pa najiskrenije ću reći, prvi osnovni cilj mi je da budemo toliko stabilni da ne mučimo muku sa putovanjima, prijevozima, smještajima, isplatama plaća, ovih kakve jesu da jesu, ali to je bez obzira jako puno novaca koje treba svaki mjesec prikupiti i osigurati. I tu, mislim, ja mogu jedino zahvaliti našim i prijevoznicima i svima ostalima koji nas pričekaju strpljivo dok ne osiguramo određena sredstva. Kažem, da pišemo projekte, da nastojimo to sami odraditi, da nam je nogometni klub Osijek uskočio kad god je to zapelo. Ali kažem, prvi osnovni cilj mi je da nakon toliko godina to bude toliko dovoljno stabilno da kao uprava možemo uživati u tome, da ne razmišljamo znači o vikendima, o putovanjima, troškovima, kako ćemo to sve ostvariti. A nakon toga naravno da želim i bolje uvjete prije svega i za naše igračice i za naše trenere, iako mnoge od njih danas i žive od toga, ali jednostavno to nije adekvatno i ne prati rezultate kakve ostvaruju. Naravno, kad se sjetimo je najviše sa Izabelom Lojnom, kad iz noćne smjene praktički bez spavanja ode sjedne u minibus ili kombi, ode na gostovanje i zabije golove. Mislim, i sam znaš da je rijedak takav slučaj u Europi, nekih prvakinja, nekih klubova koji imaju takve, moraju imati takve uvjete. Da, što se tiče toga, ajde, podigli smo se na znatno višu razinu, nema više putovanja kombijima kao što je to nekad bilo i prerizično je da i treneri ili ja ili bilo tko drugi vozi igračice na gostovanja. Znači, što se tiče tih nekih uvjeta, mislim da smo na top razini u odnosu kako smo ranije bili. Čak i
Maja Joščak evo kaže da sam sad barem 10 godina mlađa, da barem sada počinjem, jel? A i u ovakvim uvjetima jedan podatak, ona je među 10 najboljih asistenata Lige prvaka u povijesti natjecanja. Sjajno. Mislim da to dovoljno govori o njihovoj kvaliteti. A što se tiče igračica koje rade, danas su to još Izabela Lojna i Mateja Bulut. Mateja Bulut, ona odradi uglavnom svoje dnevne smjene od ponedjeljka do petka, tako da nije jednostavno odmah poslije posla doći, ali ne izostaje sa treninga i sve. Najsretniji bi bili da Lojnu možemo imati na svakom treningu, ali ne možemo. Ali ta cura stvarno je toliko se žrtvovala za klub, tako da svaki svoj vikend jednostavno ili godišnji odmor ili na koji god način, ali igra utakmice za ženski nogometni klub Osijek. Možda samo još pred kraj, evo da najavimo i taj kup, koliko je sad taj sustav isto malo nezgodan, vi praktički koliko 3 tjedna poslije završetka prvenstva tek igrate kup, kad bi cure trebale otići na odmor i sve, zašto se to tako odužilo i možda paralelno pitanje s tim još, jeste li ove sezone zadovoljni suđenjem? Znamo da su neke situacije bile prošlih godina, ipak vam suci tu nisu mogli utjecati, ste toliko dobri bili, jel? Pa nisu mogli utjecati, ne bi se osvrto na njih jer nije bilo repova toliko u ovoj sezoni. Zaista za razliku od NK Osijeka, jel? Što ima problem, to kažeš. Mislim, nezgodno je to zaista komentirati. Ja bih rekao da ženski nogomet nije zaprljan. I da djevojke, to je zaista, da djevojke zaista uživaju u treniranju, uživaju u igri. Nije toliki fokus, interes, ko zna da su sad tu takvi novci u igri kao što je u velikom nogometu, pitanje i kakva bi ovdje bila situacija. Znači, vjerujem da ćemo zaista što manje pričati o takvim stvarima, što više o ženskom nogometu u Osijeku. Nadam se da nismo povukli tu paralelu, ono što je ženski nogometni klub Osijek u hrvatskom ženskom nogometu je Dinamo, u muškom 25 titula Dinama, 25 ŽNK, ali vjerujem da ćete ih vi nadmašiti puno više, da ćete otići od toga, jel? Pa da ćemo sve od sebe, ja sam se iskreno nadao već ove sezone da će oni ostati na 24, a da ćemo mi otići na 25. Ali kažem, vratit ću se u stvari na prethodno pitanje, pitao si me i za kalendar natjecanja. Da. Nije mi iskreno, neke stvari mi nisu jasne, nadam se da ćemo moći utjecati da to bude što bolje po sve klubove u Hrvatskoj i nadam se iskreno da ćemo uskoro, ja vidim taj sustav natjecanja malo drugačije, kako bi bilo još puno kvalitetnih utakmica, ali prema tome ćemo ići prema svojim idejama, prema Hrvatskom nogometnom savezu, pa ćemo vidjeti gdje ćemo završiti. Samo još zadnje pitanje, to sam zaboravio, da ne propustimo titula i tu je već osigurno, vjerujem da već planirate sada, a treba će vam pojačanje za Ligu prvaka, znači za Europu, hoće li sad imali Osijek mogućnosti dovesti i uopće imali na tržištu igračica koji su slobodne na tim pozicijama što vam fale da raširite taj kadar, da pojačate ekipu? Pa iskreno, trenutno nemamo te mogućnosti dovesti toliku kvalitetu. Kažem da se borimo kako da ovo i zadržimo na okupu i da pokrijemo sve svoje obaveze prema našim dobavljačima, ali iskreno nadam se, evo kažem, trudimo se biti što samostalniji i nadam se da ćemo neke velike projekte ovdje napraviti. Idemo i sa međunarodnim turnirima jer konačno imamo uvjete da možemo i ugostiti prave europske klubove i ja se nadam da ćemo iz godine u godinu prije svega na pravi način se odužiti gradu na ovim prije svega infrastrukturnim uvjetima koje trenutno imamo. Vjerujem da hoćete doista, ali da ćete imati sve veći broj navijača i da će se stvarno pratiti ovaj klub. Puno hvala na ovom velikom razgovoru, Bojane, puno sreće tebi u karijeri sa curama. Pratimo vas i dalje, evo, i veselimo se novim uspjesima i trofejima i u domaćem, a nadamo se i u europskom nogometu. Hvala vama na ovoj emisiji i hvala vam što pratite ženski nogometni klub i promovirate nas. Hvala i uvijek hoćemo. Evo, cijenjeni gledatelji, bio je to razgovor sa našim predsjednikom ženskog nogometnog kluba Osijek, Bojanom Bodražićem, i čuli ste i najavu ove lijepe osječke priče iz gradskog vrta što se tiče djevojaka koji su evo vratile tituli. Vjerujemo da će biti dvostruka kruna opet ove godine, a mi ćemo i najaviti ove utakmice koje vas čekaju u gradskom vrtu sa ova tri najjača kluba uz Osijek i doći ćete ih sigurno uživo podržati ovdje sa ovih tribina Osječkog stadiona. Hvala vam za pozornost, mi se u ovoj emisiji sa nekom drugom temom ponovno vidimo sljedeći petak. Doviđenja.